koje značenje u duhu ne dobijaju dovoljno jasnoće, pa onda znaju da nije pravo tumačenje i zato su većina i otvoreni. I tako ova serija hoće imati veliki učinak. Dobro, znači današnji dan je tema odlaska u svijet i propovjedanja evanđelja ili nošenja poruke o Kristu, njegovom činu spasenja, izbavljenja, otkupljenja i svemu što je učinio, čini i tek će napraviti u nama i po nama. To su u stvari zadnje njegove riječi koje on rekao kad je odlazio sa zemlje nakon uskrsnuća, prije nego što se skroz sjedinio s ocem i sjeo na prijestolju slave. On je dao nekoliko uputa, mi ih možemo sažeti u jednu cjelinu, znači to je u Mateju 28, 18 do 20, Marko 16, 15 do 20 i dijela 1, 4, 5 i 8 i imamo Luka 24. poglavlje. Od čega mene posebice zanima ovaj dio u kojem govori 47. do 49. stih, u kojem govori ili ti ga daje svim učenicima uputu što bi trebali raditi dok se on ne vrati. A to je, evo sad čitamo iz Luke, u njegovo ime treba biti propovjedano obraćenje i otpuštenje grijeha, znači evanđelje, u njegovo ime, svim narodima, počevši od Jeruzalema, vi ste tome svjedoci. Znači, Krist kad odlazi na nebo, u duhu, obećaje da će se vratiti po duhu, svetome i da će prebivat u vjernicima koji su prihvatili njega i njegovu žrtvu, jer je grijeh dokinut i on sad može tamo prebivat po svom duhu i onda on misli nastaviti ono što je započeo raditi na zemlji u tijelu iz Nazareta kroz svoje grupno tijelo što je crkva ili kroz svoje udove, a to smo svi mi. I nitko od udova Kristovog tijela nije izuzet iz te upute, idite i proglašavajte evanđelje svakom stvorenju, to je Marko 16.15, ili pak idite i učinite sve narode mojim učenicima, Matej 28.19. Ili ono što je rečeno u dijelima 1.4.5, znači ne udaljavajte se iz Jeruzalema, nego čekajte obećanje očevo koje čuste od mene. Ivan je krstio vodom, a vi ćete domalo biti kršteni Duhom Svetim i onda osmi stih i primit ćete, znači, snagu. To je bitno. Kad Duh Sveti siđe na vas, primit ćete snagu ili silu od ozgo i onda ti daje točno razlog zašto ćeš primiti silu od ozgo. Jer opet možda neko misli da će primiti silu od ozgo da bi mogao bolje trčati, recimo, maraton. Ili da bi mogao dignuti što više utega u benču. Ali on te točno kaže, znači, koji ga primiš je dati snagu da postanu djeca Božja, a ovi koji prime snagu od ozgoj da budu svjedoci od Jeruzalema, Judeje, Samarije, sve do kraja svijeta, jer njegova je namjera da svi narodi budu njegovi učenici, jer to je čisto istinsko evanđelje, vječno evanđelje očeve ljubavi, izbavljenja za sve one koji su otpali od ljubavi do hodaju na zemlji, koji se ne mogu vratiti u očevu kuću ljubavi ako ne prođu kroz vrata koje je Krist otvorio na križu. Jer bez njega nema ulaska u kraljevstvo svjetla za bića koja su u tami zbog grijeha. I mi smo tome svjedoci. Znači, današnja tema je uputa koju je Krist dao, a to je da idemo i da propovjedamo evanđelje svakom stvorenju, ili ti ga da idemo i učinimo sve narode njegovim učenicima, ili ti ga da budemo svjedoci njegovog uskrsnuća, to jest da propovjedamo obraćenje i otpuštenje grijeha po njegovom imenu i hvala ti Isuse. I da bi se to dogodilo, mi moramo imati snagu duha. Znači, nitko ne može to raditi bez da Duh Sveti Boži nije aktivan u njemu, zbog čega je Krist dao te upute. Evo, pazi. Luka 24, čitamo 47, znači uputa je ista, ali evo, mi ćemo je na par mjesta pročitati. Ne morate se baviti toliko sa samim stihovima, morate shvatiti bit problema. Znači, Krist odlazi na nebo nakon što je izvršio čin, veliki čin iskupljenja, čin iskupljenja i spasenja, ne samo ljudske rase, nego svih palih duhova koji će ikad doći na zemlju, ne bili se iskupili kroz putovanje, kroz ovu zemlju u tijelo. Recimo, 1. Ivanova 2.1.2, aramejski prevod kaže, ja vam ovo pišem, dječice, da ne griješite, ali ako sagriješite, imamo zagovornika kod Boga Krista Isusa, on je pomirnica za naše grijehe, ne samo za naše, nego cijelog svemira.
I to je pravilni prevod, zato što su svi pali duhovi razasuti po svemiru, po planetama, ali prije ili poslije moraju svi doći ovdje, ne bili se otkupili, jer zato je odabrana ova zemlja kao jedino mjesto gdje se to može napraviti, zbog čega si sam Bog ovdje utjelovio i to što je napravio, napravio na križu. No svi pali duhovi nisu naravno na zemlji, oni su svugdje na svim planetama i oni se pripremaju da mogu primiti konačno oslobođenje. Stoga, znači on je napravio taj čin i sad su se vrata otvorila. No da bi ljudi došli do njega, da bi ljudi mogli prihvatiti njegovu žrtvu, oni moraju znati. Oni moraju znati. I s obzirom da većina svijeta ne zna i da je na putu propasti ili su krivo podučeni, onda visi nad našim glavama poziv, vidite, i to je poziv od najveće važnosti. Poziv od najveće važnosti je idete, a taj poziv idete gleda u duše koje propadaju i mi bi trebali usmjeriti pogled na isto mjesto zajedno s njime u očevo ljubavi, mi bi morali biti svjesni koje se sudbene približavaju ljude. Dakle, svi su znači pozvane, evo baš, ja sam znao da će danas biti ova tema, znači nužna je da bude ova tema, ona nije prvi put na stolu, ali je važna. I osluškujući tijekom dana ovu temu, ja sam samo čekao s koje strane će doći uputa kako se zaputiti, jer znate da ima više objava, ja se mogu zaputiti s bilo koje strane, mogu krenuti od Starog Zavjeta. I onda je došla uputa i ja sam, kad je došla uputa, ja sam onda se počne slagati onako slika i ton i nakon svega skupa pred sam odlazak, upalim kompjuter i vidim Maja poslala jednu objavu koju sam ja bio dao da prevede i ja pogledam, Maja dala prolaznu ocjenu, znate ono kad ima umjetničko klizanje pa onak svi desetke digna. Sve desetke tamo, znači ja dobro, ništa, pogledam objavu i objava je točno to što sam mislio reći, a što je najbolje govori o meni samo. I sad Maja kaže i o meni i to kad ja kažem o meni, onda to znači da može i o tebi. Ili kad ja kažem, ja, moj otac je svemogući Bog, to ne znači da on ne može biti tvoj otac, ali to ovisi o tebi, tako isto. Znači ova objava je iznimno važna, otkriće neke važne zahvate, pa ćemo krenuti od nje jer je ovi stvarno prekrasna dinamika, ja ću se sigurno zadržati u njoj više vremena, samo ćemo dati naslov pa ćemo se pomoliti. Znači objava je 5.11. Majo, hvala ti od srca. Od srca. Baš ono od srca. Objava 5.1.7.9 zove se mnogi su pozvani, a malo je izabranih. To je Matej 22.14. I onda kaže učenici posljednjih vremena. Pa se idemo mi sad pomoliti da ovo padne na plodno tlo, da se nama oči srca otvore, da nas preplavi svjetlo čiste istine, hvala ti Isuse, da mi razumijemo njegov naum i veliku potrebu i da nam se volja osnaži tako da možemo krenuti silovito što je njegova volja svjedočiti onome koji je dao svoj život da svih vrati nazad u očevu kuću, ali ne može ako oni ne znaju, jer kako će ga zazvati ako nisu čuli za njega, kako će čuti za njega ako nema propovjednika, kako će biti propovjednik ako nema poslanja. I zato je pisano kako su ljupke noge po gorama glasom od radosti, hvala ti Isuse, i vjera dolazi po poruci, a vjera dolazi slušanjem, a slušanje po poruci Kristove, hvala ti Isuse, amen. Rimljanima 10.14-17. Dakle, hvala ti Oče na čistoj istini, hvala ti što nam nanovo objašnjavaš, ukazuješ da je poziv i dalje u zraku, da je potreba velika, da ljudi propadaju i da je bitnije nego ikad istupiti i proglasiti tvoj evanđelj u ovom svijetu koji te zaboravio, koji hoda strankoticama, koji je tvoj i naš najveći neprijatelj, porobio kroz neistine, koji su se zapleli u gustu mrežu neistinitih doktrina i ne nalaze izlaza. Hvala ti Oče na čistoj istini i ovoj prilici da se čista istina proglasi, proslavi tvoje ime i hvala ti, amen. Ja se molim za posebno pomazanje za večeras, neka svaka riječ bude izgovorena u sili Duha svemogućeg Gospoda, da otvara srca, da ruši one blokade, da ruši okove sa srca sebičnosti, svjetovnosti, svega onoga što spriječava oko duše da vidi ili uho duše da čuje onaj poziv koji odjekuje, ne samo od ozgo, nego i od duša koje propada, jer one viču u pomoć. I svi oni sa otvorenim očima i ušima čuju i vide taj poziv. I hvala ti Oče, te moja glavna molitva, neka riječ prodire duboko da razori sve ono što spriječava da ljudi vide veliku potrebu i čuju tvoj poziv. Neka bude izgovorena u svoj jasnoći čiste istine, tako da nitko nema opravdanje pred tvojim sudištem, što nije bio vršitelj tvoje riječi, što se nije odazvao na poziv osim nisam htio. Hvala ti Oče.
Hvala ti, neka bude zborna u duhu tvoje ljubavi, ne ljudske koja ugađa, koja ulazi u kompromise sa neistinom, sa zlom, nego neistinske ljubavi koja se izražava kroz istinu. I hvala ti, Oče, u Kristu Isusu, u njegovom presvetom imenu. Amen. Dakle, svi su pozvani. To znači i ti si pozvan. I ako ti nisi se odazvao na taj poziv, onda ćeš odgovarati. I ako si dobio mogućnost razvit talent, da budeš kvalificiran za odazvat se na poziv, a nisi ih razvio, isto ćeš odgovarati. Po jasnim uputama i sporedbe talentima. Hvala ti, Isuse, ako si ono što ti je dao da razviješ, zakopao u zemlju, u tijelo, u svijet, i nisi iskoristio za kraljevstvo Božje. Tako da čuješ jednog dana kad umreš, kaže, dobri, dobri slugo, dobri, uđi u radost svog gospodara, bio si vrijedan s malo, evo ti puno. Svi ste pozvani. Svaki koji se zove Kristovim imenom ima obavezu, svetu obavezu. U njegovom srcu mora goreti ljubav koja se izljeva na nas po Duhu Svetome, Rimljanima 5:5. Ista ona ljubav koja se izljeva u Kristu, na križu, na cijel svijet, na cijeli svijet, jer ta ljubav vapi za svakim izgubljenim djetetom. I zato kaže, Bog je toliko ljubio svijet. I ako imaš Boga u sebi koji je ljubav, ono koji je bio na Kristu, ako si primio Krista i ta ljubav u tvom srcu, ti ne možeš gledati ovaj svijet i praviti se da ništa ne vidiš. Poznat ćete i po plodovima. Svi ste pozvani, svi ste pozvani. Nema jednog, a zašto niste odabrani? E viš, to je pitanje. Zašto te ne zanima? Zašto ti ne vidiš i ne čuješ potrebu? Zašto ti ne ulažeš u kraljevstvo vrijeme, energiju i novac koji su ti onako dani kao čista milost da mudro s njima upravljaš i bit će ti oduzeti jednog dana sigurno, činio dobro ili ne, i nosiš sa sobom samo ono što si od njih pretvorio u duhovno blago koje te treba čekati na nebesima. Hvala ti, Isuse. Mnogi su pozvani, malo ih je izabranih, učenici posljednjih vremena, znači ovo su posljednji dane. To znači, ja sam to jučer kad smo Hegina spominjali, pa je bilo rečeno, kak je on čuo od Isusa nedavno, je čuo, vrijeme je kratko, ali on više objavama ne kaže vrijeme je kratko, nego vrijeme se ispunilo, to vam je razlika. Razlika da li je utakmica od 90 minuta u 88. minuti ili razlika kad utakmica gotova, imate sudački produžetke. Ako je 88. minuta, onda je vrijeme kratko. A ako su sudački produžetci, vrijeme se ispunilo. Mi smo u sudačkim produžecima. Doista mnogi su pozvani. Jer ja imam osjećaj da neki misle kako su oni pozvani da druge ljude vode u crkvu, znate. To u većini slučajeva ne daje rezultata. I onda se oni diče brojem ljudi koliko ih ima u crkvi. I onda naravno oni u crkvi ovise o financijama ovi koji su u crkvi. I onda su to silne organizacije, strukture, razne filozofije. Cijela jedna nepotrebna struktura koja ubija duh i zato ima malo živih kršćana. Malo živih, mislim, pri tome koji slijede Isusa Krista, koji žive poput njega, svjesni potrebe. I onda hodaju na način kako je on hoda i govori o kraljevstvu. Žive žrtvenu, nesebičnu ljubav s pogledom na duše koje propadaju. Pri tome mislim samo na takve ljude kad kažem živi kršćani. Dakle, doista mnogi su pozvani, ali samo malo ih je izabrano. I vi, moji učenici posljednjih vremena, pripadate onim pozvanima, pazi, evo ga sad, koji se potpuno podlažu mom pozivu. A mislim, neće odabrat nekog ko se neće podložiti pozivu. Jer je slobodna volja cijelo vrijeme prisutna, nije li tako? A time su izabrane za misiju, pazi sad, koja zahtjeva potpunu predanost mene. Zašto ih je malo odabrano? Zato što se ne žele predati. A shvatite da sve funkcionira na slobodnu volju. Da vam je obmanjujuća ideja kako vi mislite da on odabire neke na silu. On ih predviđa u njihovoj volji. I zna zašto su spremni i sposobni. I njima daje misiju. A ne da je on presilio na misiju kako vi imate u vašoj obmanutoj ideji o predodređenju. Koja je utemeljena na ljudskom razmišljanju koje je neshvaćanje božanskog načina djelovanja. I pa onda vi mislite kad vidite malo odabranih da ih je on odabra, da vas nije. I na taj način uopće ne razumijete božansku ljubav koja nije pristrana. Ni situacija oko vas u svijetu koja je kritična. I sebe opravdavate ko što rade mnogi, jer mene nije odabrao. Ne, prijatelju, nisi se odazvao na poziv.
Hvala ti, Isuse, na ovom jasnom, čistom razumijevanju božanskih stvarnosti. Hvala ti na čistoj istini. Niko od vas neće imati opravdanja pred sudištem Kristovim što se nije odazvao osim nisam htio. I to dobro zapamtite i držite me za riječ. Svi su pozvani, a odabrani su koji su se kvalificirali pravilnim odazivom. Hvala ti, Isuse. Vi, ponavljam, vi, moji učenici posljednjih vremena, pripadate onim pozvanima koji se potpuno podlažu mom pozivu. A ti ime su izabrane. Znači, potpuno se On je odaslo poziv i sad se mi odazivamo sa potpunim predanjem i onda smo izabrani za misiju koja zahtjeva potpunu predanost meni i razumijevanje za iznimno veliko duhovno siromaštvo bližnjih. Znači, ne malo siromaštvo. U iznimno. Čak i nepripremljeni razum je mogao vidjeti ako poprati ovu seriju učenja Isusove riječi da su sve temeljne kršćanske doktrine pobijene. I ako je ovo istina, a jest, onda vam mora biti jasno koja je duhovna tama kod onih koji su utemeljeni na takvim doktrinama. Amen. I to što se neki od njih izdigne, to nije zbog doktrina, nego unatoč tome zbog njegovog duha i predanja. Pa je on iznutra uveden u istinu, a ne zbog tih doktrina, jer su lažne točno kako ih čista istina prikazuje. Točno su takve, lažne i obmanjujuće i ne vode do cilja. Dakle, a time su, znači oni koji se potpuno podlažu mom pozivu, a time su izabrani za misiju koja zahtjeva potpunu predanost meni i razumijevanje za iznimno veliko duhovno siromaštvo bližnjih. Vas sam pozvao i obzirom, pazi, da ste bili voljni. Ne, ja sam vas na silu stavio u misiju, ako te pita za volju, kak mislite vi u vašem ljudskom neshvaćanju božanskog djelovanja, zbog čega se on i objavljuje jasno, a ne u poredbama, jer ne razumiju ljudi poredbe. Pa on zato sebe objavljuje jasno, da mi razumijemo njegovu vladavinu, koja nikako ne može pobiti slobodnu volju, jer ona je nužna za ostvarenje konačnog cilja, dok le on i vodi stvaranje. Hvala ti, Isuse. Pa onda je on postavio svoje mudrosti zakone koje on neće pobiti, jer bi time pobio svoju mudrost koja je savršena. On ne mora promijeniti zakone jer su postavljeni savršeno i dovešće do cilja. Pazi, vas sam pozvao i obzirom da ste bili voljni. Je li vi mislite da je on znao još prije nego sam ja sebe probudio u ovu stvarnost da ću ja istupiti za istinu? A? Sasvim izvjesno. Zašto ti, prijatelju, nisi sve ostaviš, a za evanđeljem? Zato što nisi te kvalitete. Što to znači? To znači da si pun zloće i nečistoće. Da si vezan od strane svijeta. Da si vezan od tijela. Da ti je ljubav mrtva. Da ne vidiš potrebu oko sebe i ništa te ne nagodi. To je to. A ne da on odabra mene, a vas nije. Niste se kvalificirali. Zbog samoljublja i svjetoljublja. Amen. Amen. Ovo vam je istina. I svak zna da ovo je istina, jer u skladu s božanskim redom, jer u Boga pristranosti nema. Djela 10.34, Rimljanima 2.11. U Boga pristranosti nema. Žetva velika, radnika je malo. Evo ga, ima srpova. Ima kosilica za sve. Ali ne da ti se uloži napor. Vas sam, znači današnja tema je odaziv na Kristov poziv. Idite i propovijedajte evanđelje svakom stvorenju. To znači donesite im vijest u svezi onog što sam napravio za cijeli svijet na križu, a to je oslobodio ih od grijeha i očistio ih od pokore za grijeh, što su bolesti, muke, patnje, nedaće, slabosti, bole, svake vrste psihičke i fizičke. Idite i učinite sve narode mojim, ovo je bio Marko 16.15, sve narode mojim učenicima, Matej 28.19. Amen. Neki koji su neprosvjetljeni misle, jer ne znaju razmišljati, da je to upućeno samo apostolima.
Ali ne treba ti neka velika mudrost da bi shvatio da su apostoli brzo umrli ili su ih ubili, ako hoćete, to je točnije. I onda da ako je samo na njima, ne bi se moglo ispuniti ono što je rekao Isus, sve do kraja svijeta. Oni nisu mogli doći do kraja svijeta. A plus toga on rekao, dok ne dođem, to jest do kraja svijeta, ja sam s vama, s kime? Samo s onima koji su bili onda s njima, s drugima nije. Ne treba ti puno razuma, samo ga moraš uključiti. A opet evo neki koji nemaju razuma naučavaju ljude i onda se ispunjava Matej 15:14, slijepi vode slijepe i svi padaju u jamu. Znači danas se bavimo sa time, jesi li se ti, pusti ti ove druge, jesi li se ti odazvao na poziv? I što to znači? To znači nije me briga. Nisam ni primio Krista. Čim sam ga primio, drugim Korinčanima 5:18-21 i onda 6:1-2, odmah sam suradnik Kristovu radu za spasenje bližnjih, odmah imam riječ pomirenja u sebi jer i sam sam pomiren po riječi. I odmah kao ambasador Božji na zemlji zaklinjem ljude u ime Isusa Krista, pomirite se s Bogom, amen. I vičem, sad je vrijeme milosti, ne za 3-4 godine, sad je, nikad ne znaš, hoćeš doživjeti sljedeći dan. Zašto ti koji imaš riječ pomirenja, inače nisi pomiren, jer on govori o svijetu, jer je Bog pomirio svijet sa sobom u Kristu Isusu. Bog je bio u Kristu Isusu pomirujući svijet sa sobom, ne ubrajući im opačina njihovih, nije li tako drugim Korinčanima 5:19. I ako si ti jedan od onih u svijetu koji su pomireni po Kristovoj žrtvi o kojoj govori u 21. stihu, da on nije bio okusio grijeha, ali ga je Bog učinio grijehom, da mi možemo biti pravednost Božja u njemu, onda ti po toj riječi koju si primio imaš riječ u srcu. I ta riječ da si je primio po duhu koji se oslobodio kad se grijeh dokinuo, te jednostavno nagoni da proglasiš svijetu istu poruku kako piše u drugim Korinčanima, upravo citiranim. I ti meni ne mreš pobjeći. Ovo je nadmoćna logika. Hvala ti, Isuse, na budnosti duha. Ovdje ne možeš pobjeći. Ili jesi ili nisi. Svi su pozvani. Ne, neće biti dobro. Ako vi mislite da će biti dobro, ne, neće biti dobro. Biće sve gore i gore i najgore i onda dolazi kraj da vrati stvari u red. Jer kraj je vraćanje stvari u red koje su u potpunom neredu, za koje više nema mogućnosti vraćanja u red. Amen. Vas sam pozvao, koje, pa ovi koji su potpuno predani njemu imaju razumijevanje za iznimno veliko duhovno siromaštvo bližnjih. Vas sam pozvao i obzirom da ste bili voljni, vi ste izabrani. Vi ste izabrani kao moji apostoli. Evo ga na. Ovo ih posebice sekira što sam ja apostol. Broj 1, ne znaš je li mi Krist osobno došao i pozvao me, a broj 2, ne znaš koji sam apostol i čega sam apostol, i broj 3, ne znaš uopće što to znači u odnosu na ono što radi. No ako jesam, a jesam, onda si na skliskom tlu. Jer tko prima mene, ako sam njegov, njega prima. Tko ne prima mene, ako sam njegov, njega ne prima. No, evo ga ovdje kaže ovako, vas sam pozvao i obzirom da ste bili voljni, vi ste izabrani kao moji apostoli koji moraju... Čekaj, ajmo mi ovo iz početka. Vas sam pozvao, koga je pozvao? Pa one koji su se podložili pozivu. Kojim pozivu? Pa idete, ili potreba neki novi poziv? Ne, poziv je odaslan. Dok ne dođe, isti je poziv. Nema razloga ni mijenjati evanđelje, niti je neki drugi, ništa, samo uđe u poziv. Nemaš razloga ništa mijenjati, dodavati, sve riješeno, samo uđe u poziv. Pazi, koga je on to odabrao? Koji su se podložili potpuno njegovom pozivu i zato su izabrani za misiju koja zahtjeva potpunu predanost meni. Jedan isto tako neprosvjetljeni koji čita pisma bez duhovnog razumijevanja, pa mu je slovo mrtvo, kako je njegov duh, drugim Korinčanima 3:6, pita on mene, zašto ja ne radim, jer kao piše u pismu, ko ne radi, nek ne jede. I zašto će ja odgovoriti tom čovjeku? On valjda misli da postoji samo jedna alatka za rad, a to je motika. Ima više alatki za rad, jeste primijetili? Hvala ti Isuse, jedna od njih je jezik.
Prvim Korinčanima 9.14 kaže, oni koji propovijedaju evanđelje živjet će od evanđelja. Je li bolje, je li važnije za duše mlatiti motikom ili je važnije za duše propovijedati evanđelje? I tako oni po svojoj pameti, oni cijene poslanje. Normalno da on ne razumije kad nije u predanju što znači biti u predanju. I kad ne gleda oko sebe, nego gleda sebe da ne razumije koja je potreba. I da ne razumije koliko su mu dragocijeni oni koji su u potpunom predanju i da njima neće ničega nedostajati. A plus toga su oni u takvom stanju svijesti da im ništa ni ne treba. Hvala ti Isuse. Malo nam sporo ide micanje ove objave, ali doćemo do kraja, ne brinete. Znači, i time su izabrani za misiju koja zahtjeva potpuno predanost mene i razumijevanje za iznimno veliko duhovno siromaštvo bližnjih. Vas sam pozvao i obzirom da ste bili voljni, čuli ste već moju molitvu, ja je više put sam, jer ja sam je izmolio davno. Međutim, ja tu i tamo skočim opet na oltar ljubavi jer vidim koliko je potreba i vidim koliko je radnika malo. Ja Isusu zavapi, ja kažem, Isuse, tvoja je žetva, jer kaže, molite gospodara žetve, tvoja žetva, ovo su tva djeca što propadaju. Evo, ja se prijavljam iznova, ako ja nešto trebam promijeniti da bi ja bio bolji, da bi učinak bio bolji, ja ću promijeniti. Ako trebam dodati, ja ću dodati, ako trebam oduzeti, ja ću oduzeti, ako se trebam žrtvati, ja ću se žrtvati. Evo me, ja se iznova javljam. Jer doista je žetva velika, radnika je malo i ja zazivam nad njima tvoje ime. Amen. Ili vama zvuči kao potpuno predanje? Evo, ja da gledam sa strane tu molitvu, ja bih zaključio da ovaj čovjek se stvarno doista želi predati, jel' tako? Znači sa strane, a možeš gledati sa strane, da zato ti dan racionalni um, on se može izdignuti i sagledati sebe. Primjerice, racionalni um se digne i vidi tebe koji pušiš i onda se razmišlja, čekaj, pa to nije zdravo, ti sve jedno pušiš, kužite realno, znači može se maknuti. Tako isto i druge dobre stvari koje radiš možeš sagledati sa strane i dati procjenu. Tako možeš procijeniti da li je pušenje štetno. Razumijete? A i dalje pušiti, tako isto i ovdje, i dalje možeš raditi u vinogradu predano, ali sagledati je li to predanje ili nije. Hvala ti Isuse. Vas sam pozvao i obzirom da ste bili voljni, vi ste izabrani kao moji apostoli koji moraju iznova donijeti ljudima čisto evanđelje. Jer nema premca ili nema poredbe za ovu misiju u narodu, u crkvama i ne može se porediti sa nijednim slugom u crkvama. Ovo je kao da nema nigdje kršćanstva, kao u doba apostola, gdje se donosi čist nauk koji nije čist. Pa onda ako su sve doktrine iskrivljene, to kao da nema doktrine. To znači kao što je onda išlo svjetlo u veliku tamu, tako ide i sad svjetlo u veliku tamu i postavljaju se svjetlosne lokacije. To je misija za koju nema poredbe u postojećim crkvama, razumijete? Pa onda ne možeš je ni cijeniti prema onome što rade drugi. Pogotovo ako je ne razumiješ. Znači čisto evanđelje. To znači očišćeno ljudski dodatak od krivog tumačenja evanđelja. Onaj tko bi dobro trebao predstavljati ovu službu, evo ga, on također mora imati izvjesne sposobnosti. I zatim tko kao pozvan u sebi razvija ove sposobnosti. Ja sam već više put rekao, sad ću ja vama opet reći, niko za mene nije molio, ništa mi nije palo s kruške, ja sam sve morao razviti u sebi. I razvio sam i razvijam i zato sve raste. Znači, sve sam razvio, ništa mi nije palo s kruške. On također mora imati izvjesne sposobnosti i zatim tko kao pozvan u sebi razvija ove sposobnosti, njemu mogu dodijeliti jednu službu. A dobro, li bi vi dali nekome koji je neobučen, recimo, raditi satove skupocijene u Švicarskoj, da radi satove? A? Često da uzmem malo teži primjer, da nije recimo čokolade da radi, tu može promašiti, ali recimo one fine Philippe Patek ili recimo Cartier ili takve,
Jel bi vi dali nekome ko nikad nije vidio sat i nema nikakve kvalifikacije, a vi imate ime, jer ovdje ipak ime prisutno nad svakim imenom, zato su ti satovi. Jel bi vi njemu dali da on radi taj sat? A? Zašto? Ne bi ga odabrali. I jednostavno ga onako uzeli i stavili ga, radi sat. A? Ili kužite glupost ljudi? Dobro, ajde. Hvala ti Isuse na slikovnicama. I tako sam ga izabrao. Pazi, ste spremni? Ne opremam povlaštene pojedince darovima duha. To je potpuno obrnuto od onog što ljudi inače misle. Pa se ne trude jer misle da on odabra nekoga. To je protivno božanskom vođenju, cijelog stvaranja. On ga je predvidio zbog njegove volje koju nije prisilio, što sam neki dan objašnjavao. Zašto ti nemaš takvu volju? Zato nisi odabran. Pazi, i tako sam ga izabrao, ne opremam povlaštene pojedince darovima duha, nego, pazi, vi svi možete u sebi razvit ove vještine. Zašto? Svi imamo istog duha. A niko nema dar, nego jedan te isti duh, 1 Korinčanima 12:4-11, on daje ta očitovanja kako on hoće za korist sviju. Svi imaju duha, ako su kršćane, ali se kod svih ne očituje kroz darove jer nisu kvalificirane ili ti ga predviđeno je da im je volja ukrivo i da su neiskoristivi. A one koje je predvidio, njih može iskoristiti, pa se kod njih to češće očituje. Amen. Evo mi, dobro, vi možda ne znate, ja znam jer sam pomno pratio i čitali, Kenneth Hagin je posebno odabran od Krista, od majčine utrobe sluga, sa posebnom misijom koju je uspješno ili veličanstveno obavio, i njega je Isus osobno, među drugim stvarima, ali osobno ga je digao do prijestolja slave i osobno mu je rekao pruži ruke i osobno mu je stavio, kaže, prst desne ruke na oba dlana, pri čemu su mu počeli gorit kao da ima dvije žerave i gorili su mjesecima, i rekao je od danas ti dajem specijalno pomazanje za iscjeljivanje bolesti. I kome god kažeš da sam te digao do prijestolja slave, da si me vidio, da sam ti stavio ovo na ruke i što sam ti rekao, a on vjeruje u to, on će primiti isceljenje od koje god bolesti. I on je funkcionirao u tom pomazanju, što možda znate, možda. Znači, to je, ja nisam posebno odabran, ja sam razvio, razumijete? Ja nisam na taj način odabran. Kod mene raste jer ja razvijam božanskog duha. Kužite razliku? I pazi sad ovo. I taj Kenneth Hagin, koji je funkcionirao u silnom pomazanju, onda on njega vodio iz nivoa u nivo, on ga je nakon 15 godina rada u crkvi pozvao i rekao, danas počinješ funkcionirati u prvoj etapi, fazi svoje službe. On kaže, čekaj, 15 godina te već služim, 12 godina u crkvama, 3 godine na terenu, i ti kažeš da ja sad tek stupam u službu. Pa kaže on njemu, pa nisi valjda da ću, misli da ću početnika pozvati u službu. I onda je on došao do četvrte razine, do svoje smrti, i u četvrtoj razini na 10 metara oko njega su se svi iscjeljivali, ili padali, ili skakali, ili se smijali, zato što nije morao ni doticati ruke, kad je pomazanje bilo na njemu. A pomazanje ovdje vas vodi, kaže, ko kad ti neko, kad ptica sjedne na rame, ti znaš da je sletila, i kad odleti, znaš da je odletila. I točno je tako. I kad to Hagin kaže, i on kaže nakon što moli jedno vrijeme za ljude, i kad on osjeti da je pomazanje išlo, on se ne pravi da je u pomazanju, nego kaže pomazanje išlo, a ide kad si umoran. I onda on kaže, od sad ću vam služit putem vjere, i onda im poče davati riječ. Čekaj, kad takav sluga kaže da nema dar, nego kako duh hoće, jasno vam je da su ovi drugi u krivu i ne poduče. Ne da ih on ne može iskoristiti, ali u krivu su. Nisu podučeni kako treba. Dobro. I tako sam ga izabrao. Zašto? Zato što on razvija sposobnosti. Ne opremam povlaštene pojedince darovima duha, nego vi svi možete u sebi razviti ove vještine. Tako ste svi vi, naglasak na svi vi, znači naglasak bi ja danas stavio na svi vi, tako ste svi vi,
također pozvani na duhovnu suradnju. Mi smo suradnici njegovi, drugim Korinčanima 6.1.2. I on nas, on, mi namjesto njega vičemo, dan milosti je sad. Sad se odazovete, nemojte čekati sutra, nikad ne znaš. Mi smo tu da poviknemo, mi smo tu da potaknemo, mi smo tu da utješimo, mi smo tu da kritiziramo u ime Isusa Krista, da ljude skrenemo sa krivog puta, a ne da ih gladimo, ugađajući im i ulagujući im se i tako ih podupirajući na putu propasti. To isto grijeh. Kaže Jakovljeva 4.17, ako možeš čini dobro, a evanđelje dat onima koji propadu je dobro, a ne činiš, onda ćeš grijeh činiš. Znači to je grijeh. Ako možeš činiti dobro, a ne činiš. Je li vama izgleda da je nositi evanđelje u svijet koji propada dobro? Jesi to najveće? Najveće, jer je ono što donosiš najveće vrijednosti, a to je život vječni. Dobro. I tako sam ga izabrao. Ne opremam povlaštene pojedince darovima duha, nego vi svi možete u sebi razviti ove vještine. Tako ste svi također pozvani na duhovnu suradnju. Pazite, spremne. Jer treba mnogo radnika. Čekaj, ako je žetva velika, radnika je malo. Koliko treba radnika? Malo. A? Dobre, kome on govori tamo? To je Matej 9.38. Nakon što je iscjeljivao sve i bolesti i nemoći, izgonio zloduhe, obilazio svu Galileju, ulazio u sinagoge, naučava, propovijedao evanđelje o kraljestvu. I onda je pogledao okolo, vidio da su ovce izgubljene, da su ljudi izgubljeni i satrveni ko ovce bez pastira. I onda se okrenuo i svojim učenicima rekao. Jer vi mislite da to važi samo za one učenike? Da je danas manja potreba. Danas ovce sa ono idu, danas ovce idu kao ono mali pioniri, onako, znate kad idu onako. Učiteljice idu i onda ono idu cestom i onda po dva idu. Jer vi mislite da ovce duhovno, da one idu kao mali pioniri? Ne. Raspršeni, satrveni, izgubljeni, umorni, bolesni, kao ovce bez pastira. I onda kaže, žetva je velika, radnika je malo. Žetva je velika, radnika je malo. Molite. Zašto? Gospodara žetve, da pošalje radnike u svoju žetvu. Dobro, zašto se ti moliš? Ja se molim za dicu, za financije, ne govorim za sebe, ja dicu nemam, a financije ne moram se moliti jer sam u zakonu sjetve i žetve, pa se nema što moliti, zakon radi s molitvom i bez. Da si moj sin nađe posao, ali ovo što ti on rekao da moliš recimo za ove koji su na vlasti, 1 Timoteju 4.1-3, prije svega, iznad svega, ovi koji upravljaju, koji su na vlasti, da nas mogu fino upravljati, da možemo živjeti u miru, imati vremena se baviti duhovnošću, to se ne moli. Njih se kritizira. Onda molite gospodara žetveni, za to se ne moli. I onda normalno da ti dite neće naš posao i da će ti financije biti loše i da su svi bolesti. Jer si van reda. A, ja sam nigdje nisam vidio da se, da u Bibliji piše prvo moli za dicu. Hvala ti Isuse. Ili prvo moli za zdravlje. Uopće ne piše o tome. Piše da smo iscijeljeni, amen. Ali piše da molimo za žetvu i piše da molimo za ove koji su na vlasti. I to iznad svega. Dobro, gdje smo stali? Ne opremam povlaštene pojedince darovima duha, nego vi svi možete u sebi razviti ove vještine. Znači, ovo ću ponoviti s obzirom na ljudsko nesvaćanje i s obzirom na ljudsko krivo svaćanje. On predviđa tvoju volju koju ne ograničava, predviđa iz božanskog uvijek sad, iz vječnosti, koje je predviđa u onome što se događa u tvom vremeno-prostornom stanju, koje je bilo je, sad je i bit će.
Prema tome, on ne ograničava ništa od tvoje volje u ovome što je vremeno i ti ono što hoćeš možeš slobodno htjeti, ali on to vidi i na tome napravi sudbinu i te koje je predvidio, njih je onda i pozvao. Jel ovo vi razumijete? To su Rimljani 8.29 recimo. 8.28 i 29, tu ćemo im pročitati, jer kaže Bog sve izvodi na dobro onima koji ga ljube. Znači, ako hoćeš da ti sve izađe na dobro, što trebaš raditi? A koji su to koji ga ljube? Oni koji su pozvani po njegovu naumu. E sad ide 29. stih. Jer one koje unaprijed zna, znači unaprijed ih zna, njih je i predodredio. Znači, koje je, ovo unaprijed zna, je malo čudnovat prevod, koje je predvidio, njih je i predodredio. Evo, sve ti piše. Ali on ne razumiju ovi neprosvjetljeni učitelji. Calvin i ostala ekipa koji vjeruju u suverenitet Boga, apsolutni tim u doktrinu o predodređenju, jednom u paklu, zauvijek u paklu, i onda da je Bog neke od vječnosti odredio da budu u paklu, a neke odredio da budu u raju, i to je krasan Bog, jel' tako? Čovjek jednostavno poželi biti u njegovom prisustvu. Može se opustiti onako, znaš. Opušten, napravi nešto krivo, neće mu se ništa dogoditi. Dakle, Rimljanima 8.29, jer one koje unaprijed zna, znači predodredi, predvidi, njih je predodredio. Hvala ti Isuse. Hvala ti Isuse. Jer ti sve piše kako se događa. Pa onda pobijamo ovdje doktrinu opet o tome, mnogi su pozvani, malo ih izabranih, svi su pozvani, a odabrani su koji su se odazvali na pravi način. To je značenje tog teksta kad se duhovno razumije, ili u duhu i u istine. I tako sam ga... tako ste svi također pozvani na duhovnu suradnju, jer treba mnogo radnika i otud je za mene pravi svatko tko slijedi moj poziv. Ali malo ih sebe učini dostojnima mog poziva. Samo nekolicina radi sa svom gorljivošću na njihovoj vlastitoj izgradnji, kako bi postali pogodno za ono što im kao izabranima imam za priuštiti. Ajmo mi iz početka. Tako ste svi također pozvani na duhovnu suradnju. Koja je to duhovna suradnja s njima? To nije molitva. Molitva nije duhovna suradnja. To je rad u vinogradu Gospodnje. Nosite evanđelje u svijet. Evanđelje spasenja. Pazi. Jer treba mnogo radnika. I otud je za mene pravi radnik svatko tko slijedi moj poziv. Ali malo ih sebe učini dostojnima mog poziva, samo nekolicina radi sa svom gorljivošću na njihovoj vlastitoj izgradnji. Jeste vi već čuli od mene da ja uglavnom molim samo za sebe i ja radim svo slobodno vrijeme samo na sebe? Zašto? Pa evo sad ti je rekao. Ja se izgradim, a onda me on kvalificiran, a onda me on iskoristi. Tako to funkcionira kod mene. Glavni radi na sebe. I koliko si se pročistio i izgradio, toliko ti on može dati da možeš iskoristiti. A prilikom izgradnje jasno ti je što moraš raditi, a on ti onda doda ono s čim ćeš raditi. Ali, hvala ti Isuse, malo ih sebe učini dostojnima mog poziva, samo nekolicina radi sa svom gorljivošću, to znači izgaraju na njihovoj vlastitoj izgradnji, kako bi postali pogodni za ono što im kao izabranima imam za priuštiti. Jer uvijek i iznova vam kažem da ne poklanjam proizvoljno ili ti ga svojevoljno ili ti ga nasumice darove duha svakome, nego moraju postojati preduvjeti za primanje ovih darova. Jeste spremni?
A to je rad ljudi na sebi samima. Koji je dakle preduvjet? Rad ljudi na sebi samima. Da se zadovolje uvjeti koji jamče izljevanje mog duha. E pazi sad, jer jasno da ih ima jako malo istinskih slugu. To su jedan na stotine tisuća. Jer to vama mali prosjek? To je iznimno mali prosjek. Zašto je jedan na stotine tisuća? A? Zašto? Evo sad ćete objasniti zašto. Ovo je bitno pitanje. Iz tog razloga imam tako malo suradnika na zemlji i također pronalazim među ljudima tako malo vjere u djelovanje duha u čovjeku. Koji daje ovo izvanredno znanje, misli na čistu istinu, i također prenosi neobičnu snagu, misli na čistu istinu. Jer kao što sam više put rekao, to nije samo informacija, nego i snaga. Jer je izvor informacije snaga koja dolazi zajedno s informacijom. I to je uvijek sa Božjom riječu. Ivan 1, 1 i 4. U početku bijaše riječ, riječ bijaše u Boga i Bog bijaše riječ. Je li tako? I u riječi bijaše život. I život bijaše svjetlo ljudima. Je li tako piše? Hvala ti Isus. Prema tome zajedno s riječju dolazi život i dolazi svjetlo. I ako ti nemaš život i svjetla, to znači da ne apsorbiraš pravu riječ ili ti ga da krivo apsorbiraš pravu riječ. Jer samo takvi ljudi mogu pružiti ove dokaze koji sebe same oblikuju ljubav na način da u sebi dozvole moj izravni utjecaj, koje ja onda podižem da svjedoče o meni, mojoj snazi i slavi. Hvala ti Isuse. Šaljem ih u svijet da navijeste moje evanđelje, božansku istinu, bez koje nitko ne može postati blažen. Znači, on ih ne šalje u svijet da govore u jezicima. Ne znam jeste to primijetili. Ne šalje ih u svijet da filozofiraju ili da čine znamenja i čudesa. Nego ih šalje u svijet zbog onog što je u svijetu najveći problem i za čime svijet u najvećoj potrebi, a to je Krist Isus i ono što je napravio na križu za sve ljude i najvažnija stvar zbog kojeg on njih šalje i sve drugo je pripadno, a ne obrnuto, je navijestiti evanđelje. Razumijete? To je glavna stvar. Nesporedna, glavna stvar. Sve drugo je dodatak tome. Ali ovo je glavna stvar. Hvala ti Isuse. Šaljem ih u svijet da navijeste moje evanđelje, božansku istinu, bez koje nitko ne može postati blažen. Pazi. Da bi mogli predstavljati tu istinu, moj duh mora biti aktivan, jer inače riječi nemaju snagu i ne ostavljaju utisak. To znači dojam ili ti ga ne dotiču dušu. Pazi, stoga glasnik mora imati uspostavljen kontakt sa u njemu mirujućom, to znači neaktivnom, duhovnom iskrom. To vam inače prisustvo Duha Svetoga u čovjeku ovdje naziva duhovnom iskrom. Mojim udjelom ili mojim dijelom ili dijelom mene u čovjeku sa duhom Oca od vječnosti, tako da sada istina posredovana bližnjima, znači kroz ono koji govori evanđelje, a duh posreduje kroz njega, tako da sada istina posredovana bližnjima od mene bude dostavljena neizravna i tako također na njima može raditi. E, zato nas on treba, jer ne može govoriti direktno ljudima kad su mrtvi u duhu, pa bi to osudila. Pa onda govori kroz ljude. Iako je idealno početno i završno stanje da on govori direktno u nama po svom duhu.
o čemu u knjižici broj 24 recimo. Ajmo mi ovo ponoviti. Pazi. Ja ih podižem da svjedoče o meni, mojoj snazi i slave, šaljem ih u svijet da navijeste moje evanđelje, božansku istinu, bez koje nitko ne može postati blažen. Ja sam shvatio po ponašanju ljudi u vladajućoj crkvi da su blaženi samo oni koji one proglase blaženi, a da drugi nisu blaženi. A? No, ovi drugi nisu blaženi zato što recimo nisu vršitelji riječi. Jel tako piše? Luka 11:27-28. Blažena utroba koja te nosila i bražene grudi koje si sisao, a kaže Isus, jesu. Ne može se tome ništa zamjeriti. Ali još više su blaženi. Koji Isuse? Oni koji čuju riječ Božju i vrše je. Koji čuju. E, viš, i da je vrše, onda bi oni bili u poslanju, išli bi Isusovim stopama. I onda bi duh bio aktivan u njima. I onda bi po tom duhu oni imali plodove duha. I onda bi to učinilo blaženima. Jer ti kad si u ljubavi si blažen, kad si u radosti si blažen, kad si u miru si blažen, kad te niko ne može nasekirati si blažen, kad si dobrostiv si blažen, kad si velikodušan si blažen, kad si blag si blažen, kad si vjeran si blažen, a još najviše si blažen ako si upokorio tijelo pa te tijelo ne tlači, ne gnječi. Hvala ti Isus, jel ovo vi razumijete? Ajmo mi, ovdje piše prava sreća košarić, ali to je dodatak ljudski. Znači Luka 11:27-28. Dok je tako govorio, povika mu neka žena iz naroda, blažena utroba koja te nosila i grudi koje su te dojila. A on kaže jest, znači jest, amen. Ali su još blaženi. Još blaženi. Oni koji slušaju Božju riječ i vrše. Koji su to? Pa ovi koji su odazvali na uputu recimo. Jer to riječ Božja, idete. Slušaj ovo. Šaljen ih u svijet da navijeste moje evanđelje, božansku istinu, bez koje nitko ne može postati blažen. A pazi, ali da bi mogli predstavljati tu istinu, evo sad ćemo se mi vratiti na sve stihove koji su rekli. Znači, idemo čitati Luku 24, pa 47 do 49. Pazi što kaže. Znači, on njih šalje u svijet, pazi. U njegovo ime treba biti Mesija, to je Krist. Treba biti propovjedano obraćenje i otpuštenje grijeha svim narodima. Znači, ovo je za sve učenike koji slijede, ne samo za prve učenike. Počevši od Jeruzalema. I vi ste tome svjedoci. Čemu? Pa evo, onome što ste vidjeli da se dogodilo na križu, vi to svjedočite uživa. A oni koji ide, svjedoče po onome što ste vi rekli ili napisali. Hvala ti Isuse, i to smo mi. I zato su zapisane poslanice. Nije li tako i djela apostolska? Vi ste tome svjedoci. Pazi, evo, ja ću poslat obećanje svojega oca na vas, govori o Duhu Svetome, bez kojega ili krštenja u duhu ili kad te duh ne možeš ti zastupat uvjereno evanđelje, ne možeš ga ni shvatit, pa nemaš što zastupat uvjereno. Pazi, evo, ja ću poslat obećanje svojega oca na vas, ostanite u gradu dok ne budete opremljeni snagom od ozgo. I onda su to stihovi, već smo ispominjali, neću citirati, sad opet isti je kontekst. Djela 1.4.5 rekao, ostanite u Jeruzalimu i ne udaljavajte se dok ne primite. I onda ovo gori krštenje jedno i drugo. I onda kaže, primit ćete snagu kad Duh Sveti siđe na vas i bit ćete mi svjedocima. Znači, kaže ti jasno i glasno, jer ja vidim, mnogi se diče da su puni duha. Jesu sigurno, samo pitanje kojega duha. Jer ako si pun pravog duha, prvi rezultat je uvijek navještivati evanđelje. Pogledaj Petra tamo u Djelima apostolskim, drugo, uvijek ide poruka o Kristu. I to takva da se ljudi obrate. Jel ste vi primijetili da se 3000 ljudi obratilo? Nisu zaspali. Nisu zijevali dok je Petar govorio. Nisu gledali tko što nosi i s kakvim autom je došao. Tad je bio magarac, jel' oči? Ne, nego su se fokusirali na Petra. I onda kaže, potreseni do srca. Kad su čuli, potreseni do nutrine bića ih je to razmontiralo. Što nam je za činit, braćo?
Jel ovo vi razumijete? Kad je to Petar mogao govoriti? Onda prije dana pedesetnice, dok je pecao gavune tamo. Krist išao na nebo, on išao pecao gavune. Toliko ga je to, toliko mu je duh bio budan, toliko ga je to poguralo. A? Ne, on je išao propovijati tek kad se ispunio duhom i odmah ima cijelu poruku za narod. Hvala ti Isuse. Razumijete ovo? Važno da su oni pročitali, da su se ispunili duhom. Moraš pružiti dokaz da si ispunjen s duhom. Poznat ćete i po plodovima. I ako dođe Duh Sveti, on prvo uvodi u istinu, podsjeća na ono što Isus rekao, podučavao svemu, govori Otcu otvoreno, navješćuje buduće događaje i najprije te kvalificira da podučavaš, navješćuješ evanđelje. Hvala ti Isuse, amen. I proslavljaš Isusa za početak onako jako. Ivan 16.14 i svjedok si za njega, Ivan 15.26.27. Ako to izostaje, krivi je duh. Što god vi mislili, jer pravi duh uvijek, nema dva prava duha, tri prava duha, četiri prava duha, nego je jedan jedini. I on ima svoje prioritete. I neće ih ono krenuti zbog nikoga. Ali ljudi ne traže krštenje u duhu da bi išli svjedoči, nego da bi govorili u jezicima. Jeste to primijetili? Ja jesam. Oni ne traže da budu svjedoci za Krista, da se žrtvu, da ostave sve. Jer je potreba velika, duše propadaju. A? Ne, traže senzacije. Fenomene. Hvala ti Isuse. Da bi mogli predstavljati istinu, moj duh mora biti aktivan. Jer inače riječi nemaju snagu i ne ostavljaju utisak. Stoga glasnik mora imati uspostavljen kontakt sa u njemu mirujućom duhovnom iskrom, mojim udjelom, sa duhom Oca od vječnosti. Tako da sad, znači ovaj koji ima kontakt sa mirujućom, do tad mirujućom, sad aktivnom duhovnom iskrom, što je duh Oca od vječnosti, tako da sad istina posredovana bližnjima od mene bude dostavljena neizravno i tako također na njima može raditi. Što? Istina. On posla svoju riječ. Iscijer. Kako je poslao svoju riječ? Psalm 107.20. Pa poslao je po prorocima. Je li tako? Uvijek je riječ dolazila po nekome. Nije svatko podoban, jer on, iako pozvan, nije sebe izgradio tako da bi mogao biti izabran od mene za otkupiteljski rad. Prijeko potreban čovječanstvu koje stoji u duhovnom mraku. Slušajući Hegina, a imaš ga razloga za slušati iz mnogo razloga, jedan od njih je zato što je posebno odabrani od majčine utrobe, pozvani sa veličanstvenom službom, obdareni, to jest blagoslovljeni sluga. I on je rekao ovako, njemu je Isus rekao, on je s Isusom pričao oko na oko, nema ih puno takvih, a inače ga je čuo, kad nije pričao oko na oko, onda ga je čuo po duhu. I on je njemu rekao, kad ga je uveo u prvu etapu službe, nakon 15 godina služenja u crkvama, 12 godina je bio u crkvama i onda je već bio 3 godine na terenu po Kristovoj uputi. I onda on njega pozvao i on je njemu rekao, mnogi moji sluge služe, mislim na pastore, svećenike, jer Kristove su sluge i svećenici, pastore, čisto da znate ako su pravi. I ovi, to znači i katolici, protestanti i svi koji su pravi. I on kaže, mnogi od mojih slugu nikad ne uđu u prvu etapu službe jer se nisu kvalificirali. Kako vidiš da se? Pa vidiš po službi. Svojim načinom života, razmišljanja se ne kvalificira. Ne da nije njegova volja da se on kvalificira, nego on ne može nametnuti svoju volju. I onda imate 90 i nećemo reći 9, ali 5% nekvalificiranih, neupotrebljivih, bez duha, samo nazvanih slugu koji nemaju koga što naučiti jer ni sami ne znaju. Jer da znaju, vidjeli bi neistine u postojećim crkvama, u doktrinama i onda bi to promijenili. Razumijete? Da je duh u njima aktivan, duh istine, onda bi on odmah vidio neistine, inače nije duh istine. Jer ono zvuči logično, sasvim izvjesno.
nije svatko podoban, jer on, iako pozvan, nije sebe izgradio tako da bi mogao biti izabran od mene za otkupiteljski rad. Prijeko potreban čovječanstvu koje stoji u duhovnom mraku. Učinak može biti postignut jedino putem snage. Međutim, uspjeh nikad ne može biti osiguran ako nedostaje snaga koja treba djelovati. A ako duhovna iskra u čovjeku mora biti probuđena u život, onda mora biti aktivan jaki duh da osigura ovo. I stoga, samo od odabranih možete očekivati blagoslovljeno djelovanje. Ko je to blagoslovit? Pa blagoslovit ćete. A, hvala ti Isuse. Jedino duhom probuđeni ljudi mogu snažno utjecati na još neprobuđene ljude. Ali neprobuđen čovjek ne može postići duhovno probuđenje. Zašto? Pa i sam spava. Zamisli dvojicu u sobi i oba hrču. Dobro, možda, ako jako hrče, možda će probuditi ovog drugog. Ali zamisli, u sobi oba spavaju tvrdim snom. Pa ne može ovaj ovog probuditi kao oba spavaju. Jedan mora biti probuđen da bi drugo probudio. Jer razumijete poredbu? Mnogi su pozvani, da hoćemo pročitati iz početka. I stoga samo od odabranih možete očekivati neblagoslovljeno djelovanje. Jedino duhom probuđeni ljudi mogu snažno utjecati na još neprobuđene ljude, ali neprobuđen čovjek ne može postići duhovno probuđenje. Mnogi su pozvani, samo malo je izabranih, ali ne zbog moje volje. Ovo vama govori, ovo je ozbiljno. Mnogi su, kad ih je on mnogo pozvali, vi mislite da će on njima progledat kroz prste što se nisu odazvali. A djeca mu propadaju. Da će to ostaviti ove koji se nisu odazvali nedodirnutima. Ili sam ovlaš dirnutima. Onda sebe zavaravate. Znači, mnogo ih je pozvano, a malo ih je izabrano, ali ne zbog moje volje, kaže otac. Nego putem ravnodušnosti ili neljubaznosti ljudi koji ne rade ništa da postignu vlastito probuđenje. I zato ćeš odgovarati. To vam je talenta zakopan u zemlju. Pa će ti se oduzeti to malo što si mislio da imaš. To jest, učeš u istinu onome što imaš. Ajmo mi ovo ponoviti, jer je važno. Mnogi su pozvani, samo malo je izabranih, ali ne zbog moje volje, nego putem ravnodušnosti ili ti ga nezainteresiranosti i neljubaznosti, hoće reći baš i briga za druge ljude i to što pate, i baš i briga za Kristov naum i njegovu žrtvu na križu i zašto se on prolio po križu i toliko baš i briga. Ja razumijete, ja kad vidim kršćana, ja vidim baš ih briga. I onda gledam u križ. Kao što mi je rekao, ljubav vas Bože ili Kristova obuzima kad promatrate ovo, jedan umrije za sve. Drugim Korinčanima 5. I kad ja njih vidim, ja ih ne mogu gledat s tolerantnim očima zbog onog što čine, nego ću im proglasiti ono što će im se dogoditi. A to je, uzeće im se ono malo što su mislili da ima od pobožnosti, jer je to mrtva pobožnost bez života. Jer jedini život u čovjeku je Krist. Jer on umrije i uskrsnu dani koji žive, ne žive više sami po sebi, nego po onome ili u onome ili za onoga koji za njih umrije i uskrsnu. Žive. I ja ih vidim da ne žive. Ja ih vidim, a ne žive jer baš ih briga. I dolazi dan obračuna. Kako si iskoristio dane si talente. I taj dan obračuna, kako i govori poredba u 25. poglavlju Mateja, je za sebe. Nije samo za sluge, nego i za tebe koji nisi sluga. (Kuh)
Mnogi su pozvani, samo malo ih je odabranih, ali ne zbog moje volje, nego putem ravnodušnosti i neljubaznosti ljudi koji ne rade ništa da postignu vlastito probuđenje. Služba mojih učenika u vremenu kraja, međutim, zahtijeva veliku duhovnu snagu, jer se radi o spasenju bezbrojnih duša koje hodaju tame, i to je doslovno borba za pojedine duše, znači većina će propast. Veliki dio će biti preseljen u duhovno kraljevstvo prije kraja, kad nas pogodi nebesko tijelo, i to je za njih milost, jer bi ovdje propali, a tamo imaju prilike u lakšim uvjetima napredovati. Ali svi koji ostanu na zemlji, velika većina će propast, i samo malo stado ide gore Kristu u susret. Prema tome, to je borba za pojedine duše, čovječanstvo nema spasa. Ide u propast i propašće. Nema više nazad za čovječanstvo, i to se događa u dan suda i uništenja zemlje. Čisto da znate. Stoga je to borba za pojedine duše. Služba mojih učenika u vremenu kraja, međutim, zahtijeva veliku duhovnu snagu, jer se radi o spasenju bezbrojnih duša koje hodaju u tame, i to je doslovno borba za pojedine duše, koja biva vođena baš jedino od čovjeka, ta duša, koji je u posjedu duhovne snage, kojemu neprestano biva dovođena ova snaga kroz moj duh koji se u njemu izražava, stoga mu je stalni priljev snage od mene odobren. Za što? Pa za stalni rad. Koliko će ti dati snage? Pa koliko hoćeš raditi? Zato je, međutim, nužno, potrebno da se posuda za primanje snage ili ti ga za izljev duha nalazi u odgovarajućem stanju koje zahtjeva revni rad na duši, kojeg volja samog čovjeka mora osigurati. No tad je on također, kad? Pa evo sad ti je rekao, kad si radio na duši svojom voljom i pročistio se da izljev može teći slobodno i u sve većoj mjeri. No tad je on također od mene izabran za misiju koja je najveći blagoslov za njega samoga i također za bližnje. Pa je ona priznata za ono što jest. Govori o misiji. Žurni rad na otkupljenju bližnjih u posljednje vrijeme pred kraj. Da ih spasi od propasti prije nego dođe konačni kraj. Amen. Hvala ti, Isuse. Vidim po izrazu na licima da ste shvatili poruku. Ja vam preporučam da je poslušate još koji put. Hvala ti, Isuse. Ajmo objava 6.6.1.0. Proglašavanje Isusovog evanđelja ljubavi je najhitnije potrebno. Moje evanđelje treba biti rašireno cijelim svijetom. Ovu sam uputu dao mojim učenicima dok sam još živio na zemlji. I ja danas dajem svojim učenicima posljednjih dana istu uputu. Jer postalo je više nužno nego ikad odnijet ljudima moje evanđelje, evanđelje ljubavi koje nije blisko ili više nije shvaćeno ozbiljno strane njih, to jest od njih svih, premda je ono dobro poznato. Ljudi znaju dijelove evanđelja, bitne, ali nije ozbiljno shvaćeno, pa onda nemaju učinka ili te upute ili zapovjede, to jest one na njih ne obraćaju pažnju, pa su one za njih kao i nepostojeće. Ljudi su sebe udaljili od mene budući više ne žive u ljubavi. Time ja isto tako ne mogu biti s njima. Pazi,
A život bez ljubavi će rezultirati u vas, za vas u sigurnoj smrti. Ovo je važna izjava, pa ćemo mi pročitati 1 Ivanovu 3.14 da vidimo koji je način da se ide iz smrti u život. Pazi, mi znamo da smo prešli iz smrti u život jer ljubimo braću. Tko ne ljubi ostaje u smrti. Ovo piše vjernicima. Znači, ljubav je Bog, Bog je život, stoga je ljubav jedini život i koliko imaš ljubavi istinske Božje, toliko imaš života. Ovdje imaš privid života zato što ti on daje život na posudbu, pa se mičeš, govoriš i radiš druge radnje, ali koliko ćeš stvarno imati života kad umreš, ovisi o tome kako si koristio to dan od njega, taj talent na zemlji u skladu s njegovom voljom po uputama iz riječi. Prema tome, koji ne ljube kako je Krist ljubio, oni nemaju života u sebi, to jest oni ostaju u smrti. O tome govori. A život bez ljubavi će rezultirati za vas u sigurnoj smrti. Otud je postalo neodložno da ljudi budu obaviješteni. Znači, svejedno je li moliš, je li imaš vjeru, je li ideš u crkvu, je li plaćaš mises ili već desetinu kako koja crkva. Apsolutno je svejedno. Samo jedno je bitno za život, a to je jel živiš ljubav. Ili jesi li razvio ljubav jednom kad se ljubav po Duhu Svetom izlao u tvoje srce po milosnom daru stečenom na križu od strane Isusa koji se prelomio za sve nas. I života imaš točno koliko ga apsorbiraš, to jest točno koliko se pričestiš kao vršitelj riječi, pri čemu apsorbiraš duh koji je u riječi, Ivan 6.53.63, inače nemaš života u sebi. Amen. A život bez ljubavi će rezultirati za vas u sigurnoj smrti. A ljubav se ohladila i zato svijet propada. Matej 24.12. Otud je postalo neodložno da ljudi budu obaviješteni da im je moje učenje, učenje ljubavi iznova proglašeno. Zato u knjižici Evanđelje ljubavi 1, 2 i 3. Zato na engleskom cijeli projekt Preaching and Living and Preaching the Gospel of Love i cijela akademija u kojoj sam uložio puno materijalnih sredstava da svijet dođe do toga na engleskom jeziku. Zato. Ne da bi postao slavan, nego zato. Zato. Zato što sam pratio ovu uputu. Ova je objava od iznimne važnosti, 6610. Otud je postalo neodložno da ljudi budu obaviješteni, da im je moje učenje ljubavi iznova proglašeno, da ih se upozna sa opasnošću, ovo je upoznavanje sa opasnošću u kojoj se nalaze ako podbace živjeti u skladu s mojim zapovjedima ljubavi i onda pozitivno i što će postići ako oni sebe oblikuju ljubav. Moje učenje ljubavi mora biti proglašeno svim narodima ove zemlje i prema tome ja iznova šaljem moje učenike u svijet. Pazi sad ovo. Učiteljski materijal, to vam je čista istina, koji im dajem i kojeg oni trebaju razdavat ili razdjeljivat dalje, je izvanredan. Tako da će ljudi još jednom biti podučeni na isti način kako sam propovedao na zemlji kao čovjek Isus, da bi donio spasenje ljudima od njihova beživotnog i ograničenog stanja. Znači, ovo je kako je bilo podučavano kroz Isusova usta ljudima u doba kad je hodao na zemlji, a još više učenicima nasamo, u neiskvarenom ili od ljudi neuprljanom, nedodirnutom obliku. Zato je čista istina. Više nego ikad je postalo nužno naglasiti božansko učenje ljubavi, jer ono se i suviše malo primjenjuje. Što bi trebalo biti normalno za ljude, poput toga da se uzajamno ljube kao braća i čine jedne za druge što je običajno među braćom, njima više nije poznato. Svatko samo razmišlja o sebi samome i svatko smatra njegovo bližnje ljudsko biće radije za neprijatelja nego za njegova brata.
Nema zajednice koja se ujedinjuje s ljubavlju. Nesebična ljubav spram bližnjega je skoro sasvim iščezla, no sebična ljubav je postala rastuća i izraženija. Evo, ja ću reći kao primjer. Hvala ti Isuse na ekipici. Ne bih mijenjao ni za što, a pritom mislim na one koji su doista ekipici. Nedavno sam ja dobio od jedne časne molbu za jednu curu, ženu mladu koja ima bolesno dijete, kako su je nešto se dogodilo, socijalna nije platila ili ne znam što je bilo i nije imala za režije. Ja sam to stavio na stol ko što inače stavljam u ekipica, bez da zna tu časnu, bez da zna tu malu, bez da zna to dijete, mi smo iskupili 8000 kuna na neviđeno. Tako se to radi, kao način života, a ne hirovito. Hvala ti Isuse. Jedna i druga su katolkinje, tak sve jedna. Odakle su? Nema zajednice koja se ujedinjuje s ljubavlju, nesebična ljubav spram bližnjega je skoro sasvim iščezla, no sebična ljubav je postala rastuća i izraženija. I prema tome ljudi su u velikoj opasnosti da sebe izruče smrti, te da u ovom snu smrti budu morali iznova boravit, venuti ili odugovlačit vječnostima. Misli na ponovno prognanstvo u materiju duša koje su se ukrutile zbog ljubavi prema materiji. Pazi, kaže, ljubili ste materiju i postaćete opet materija. Jer je duša tek došla nakon što je onima putovala dugo kroz materiju, da se oslobodi od vezanosti za materiju i uđe u potpunu slobodu djece Bože. O čemu Rimljani 8.19-22, gdje on kaže da je stvaranje podvrgnuto raspadljivosti i da čeka u svoj agoniji, jer pate duševne čestice u stvaranju, ovo objavljivanje sinova Božih. Slavnu slobodu sinova Božih. Pazi. Znači, ljubili ste materiju i materializirat ćete se ili ukrutit i onda opet vječnostima kroz stvaranje u rastavljenom stanju, u velikoj agoniji, da jednog dana u novom stvaranju nove zemlje dođeš u priliku da napraviš isti potez, doneseš istu odluku koju se ovdje propustio napraviti, jer si ponovo potonuo nazad kroz samoljublje, u svjetoljublje, u materiju, u požude, nazad u bezdan, u vlast starog gospodara. Zato čista istina. Da tebi ovo bude jasno, prijatelju, koliko je važan zemaljski život i zbog čega si ovdje. I sad kad meni kažu Marija ga rodila, ja uopće ne znam s čim to ima veze, primjerice. S čim to ima veze? S čim to ima veze? S ničim. Jedan se prelomio na križu i zbog njegove žrtve mi imamo oslobođenje i otpuštenje grijeha i primamo Duha Svetoga da s tim duhom možemo vršiti njegovu volju i hoda za njegovim primjerem i postići savršenstvo ili se osloboditi od svih nečistoća i zloća i postignu stanje, izvorno stanje ljubave i sjedini se srcem. Izjava, znači to je potpuna nesvijest. Pri čemu mi Mariju cijenimo kao najuzvišenije biće. Ali ljudi su u stanju potpune nesvijeste o križu i o razlogu za zemaljski život i njegovoj svrsi i kako se ona ostvaruje. Jer ovo vi razumijete. I takvih još brdo ima nesvjesnih izjava za koje se ljudi uhvatili i propadaju. Jel ovo vi razumijete? Znači, njezina uloga je nebitna. Ona je sve napravljena, ona nema nikakvu ulogu. Spasenje u Kristu i mi primamo po vjeri. Znači, samo je bitno da imamo spasenje. Uopće je nebitno kako se rodio, koji ima cipele, koga je rodio. Uopće je nebitno. I jednom kad smo primili duha, idemo za njegovim primjerom da se promijenimo u ljubav i dođemo do očeve kuće. Jel ovo vi razumijete? To je jedino bitno. Ovo drugo je totalna nesvijest. Zato ljudi propadaju. O tome on govori. Išlo je u drugi plan. A pri tome mi znamo bolje nego oni tko je Marija, kako je došla na zemlju, koju ulogu ona imala, da ju ispunila veličanstveno, začeta, bezgrešno uskrsnula, koji svaki drugi koji je postigao sa amen. A to nema veze s našim životom na zemlji. Evo vi razumijete. Ovo mnogi ne razumiju, ali eto, ako više put budete slušali, hoćete. I nije bezazleno kako se čini romantičarima, nego je štetno. Hvala ti Isuse na čistoj istini.
I prema tome ljudi su u velikoj opasnosti da sebe izruče smrti, te da u ovom snu smrti budu iznova morali iznova odugovlačiti vječnostima. Vječnostima. Ali što mogu izbjeći? Samo ako bi ljubav još jednom bila zapaljena i prakticirana u njihovim srcima. Iz ovog razloga ja opetovano dajem prvenstvo ljubavi. Ja osobno neprestano propovijedam ljubav. Sama bit moje riječi, koja vam je prenijeta direktno od ozgo, to je čista istina, se uvijek sastoji jedino od ljubavi, koja me motivira da vam pomognem i koja mora biti prakticirana od strane vas također, ako želite ukloniti tegobu vaših duša. Ako se želite probuditi u život i ovaj život više nikad opet ne izgubite. Neki mene pitao, gdje je tu ljubav u tome što ti ovako napadaš ili rušiš doktrine? U tome je ljubav zato što oslobađaš ljude od neistine koja će ih dovesti do smrti. U tome je ljubav. Razumijete? I to je najveća ljubav po objavi 7.7.08. Jer su ljudi u najvećoj potrebi za tom ljubavlju, da je nekome stalo da ih ščepa iz satanovih okova, da ih posjeti u tamnici, biti u tamnici je biti u neistini, u tami. Nekome mora biti stalo da dođe strgat okove. To vam je najveća ljubav koju možete primiti u posljednje dane. I ja budim sluge za sebe svugdje, učenike koje iznova podučavam kao tijekom vremena mojeg života na zemlji, učenike kojima proglašavam moje čisto evanđelje sa uputom da ga predaju dalje. Jer ja znam da ljudi moraju biti obaviješteni o evanđelju ljubavi, o njihovom zemaljskom zadatku da sebe izbave iz njihovog ropstva i tame kroz nesebičnu ljubav. Hvala ti Isu. Jer premda ljudi poznaju moje zapovjedi ljubavi, oni unatoč tome o njima govore nepromišljeno, oni ih ni ne razmatraju u njihovim srcima, te sukladno djeluju. Počnite samo od prve zapovjedi, kad govorimo o vladajućoj crkvi. Samo prvu zapovjed. Jer ne treba ti dugo promišljati o prvoj zapovjedi da shvatiš da je Bog jedan i da On hoće da se klanjaš samo njemu i da nemaš nijednog drugog lika, kipa, gore na zemlji, ispod zemlje, na uvode, jer da je to idolopoklonstvo. Da se nikome ne klanjaš, ne služiš, nikoga ne hvališ, ne slaviš, ne častiš, nego jedino njega, od kojega je sve, po kojemu je sve i za kojega je sve. To je vrlo, samo malo da promisliš. Ne moraš puno razmišljati, samo malo. Pustiti šestu zapovijest. Prva je prva, nije slučajno prva. Jer bez prve nećeš shvatiti ni šestu, ni sedmu. A onda imaš drugu zapovijed isto. Nemojte uzimati moje ime uzalud. Jel' tako piše? Što to znači? To znači jedno govoriš, drugo činiš. Skrivaš se iza tog imena. A? Ili znate takve? Hvala ti Isuse. I prema tome njihova pažnja treba opet iznova biti skrenuta na njih. Opet iznova njima se treba govoriti, stimulirati ih da djeluju s ljubavlju. Njima treba biti rečeno da mogu postati blaženi jedino kroz ljubav, velikim slovom ljubav. Pošto se jedino kroz ljubav oni mogu približiti te uspostaviti jedinstvo sa mnom, jer On je ljubav. Jer 1. Ivanova 4.16 kaže Bog je ljubav, mi smo poznali ljubav koju ima Bog prema nama i povjerovali smo joj, jer Bog je ljubav i tko živi u ljubavi, živi u Bogu i Bog u njemu. Znači sjedinjenje samo kroz ljubav i to ljubav koja On je, i to kroz ljubav koju mi živimo i ona je u nama i po toj ljubavi On u nama i mi se sjedinjujemo. I to je konačni cilj i velikosvećenička molitva i zato Isus rekao koji je došao pokazati Očevu ljubav u kojem je ona sišla i pokazala nam je nama koji više ne poznajemo kako istinska ljubav živi i djeluje i On je rekao ljubite kao. I nemoj se baviti uopće s ničim drugim, samo se bavi kao Isus, poput Isusa, za Isusom. To je jedini put. Nakon što si primio Isusa, jedna nemaš snage hodati za Isusom po Ivanu 1.12. I prema tome njihova pažnja treba iznova biti skrenuta na njih i opet iznova njima se treba govoriti, stimulirati da djeluju s ljubavlju. Njima treba biti rečeno da mogu postati blaženi jedino kroz ljubav.
Pošto se jedino kroz ljubav oni mogu približiti te uspostaviti jedinstvo sa mnom, što se mora dogoditi bez ikakve greške kako bi bili sretni. I time nema druge misije. Je li vi, recimo, vi možete vidjeti, ja vidim i promatram, znači ljude u crkvi i oni nisu dobro, to znači nisu sretni, puni brige, puni straha, znači nema uopće u sebi duha Božega, jer da imaju ne bi bili ni u brizi ni u strahu. Znači puni su svega nebožanskoga i oni misle da će biti na nebu, samo ne znam po čemu. Ti si na nebu po prisustvu božanskog duha u tebi, jer on je nebo u tebi i ti si na nebu koliko si u njemu, ali ako ga ti nemaš na zemlji, nećeš ga imati ni gore. Razumiješ, ako mrziš ovdje, mrzit ćeš i gore, samo će gore to svi znati, oko tebe će biti sama mržnja i bit ćeš u zajednici s onima koji mrze. Oni nemaju ovdje vremena uopće za Isusa, nikad ne zaziva njegovo ime, kako će gore imati vremena za Isusa i kako će gore zaziva njegovo ime kad ga niti poznaju, niti im je on u srcu, a gore što u srcu ide van tako da svi vide. Razumijete ovo? To se vidi ovdje. Ti svoje postojanje dokazuješ po svojim djelima. Što ti u srcu pokazuješ po svojim riječima, za što svjedočiš, za što se zauzimaš, što i koga hvališ. Je li tako ili nije tako? Evo, ja sam nedavno bio na jednom ručku sa svjetovnim ljudima. Ja sam mislio da sam došao u srednje doba, u srednji vijek sam mislio da sam došao. To je takva razina svijesti. Znači, to je tolika razlika kad je um svjetova nepreporođen. Znači, to je ono ogromna razlika. To jasno se vidi. Jer oni govore onome što im je u srcu, a to je potpuna besmislica. To je potpuna propast za njih. Jer ovo vi razumijete. Je li vi mislite da kad oni umru da će se nešto promijeniti? Ne, samo će se još više istaknuti ono što je već u srcu, po zakonu duhovnog svijeta. Pa onda vi sad slušajte o čemu ljudi govore sa Matejem 12:34 na pameti, da usta govore ono s čim srce mobile. Pa onda vidite o čemu ljudi govore i o čemu vi sami govorite. Jer to vas čeka. Nemojte se ničemu nada, to vam je čista matematika. I mrtvi bijah osuđeni po onome što je zapisano u knjizi života ili u knjigama. Po djelima. Po djelima. Po djelima. Hvala ti Isuse. I time nema druge misije koja je više hitna nego ova. Proglasit moje učenje ljubavi ili ga iznova osvijestit sa upućivanjem na onog koji je trpio zbog ljubavi i umro na križu. Evo, ja sam držao dva seminara na temu ljubav se ohladile, otvorio cijelu stranicu na tu temu i stavio 11 knjižica tamo i sve dostupne objave su tamo, ima ih biće 500, 400 između 450 možda objava do sad prevedenih na temu posljednjih dana i pogotovo zagrebački dio istog predavanja gdje sam stavio naglasak više na ljubav nego na etape puta do kraja u posljednjim danima ili ti ga sam u kulisu, jer sam se u Splitu više bavio sa kulisom, a manje s ljubavlju, recimo 70-80 naprama 30-20 je bilo u korist posljednjih dana u odnosu na ljubav u Splitu, a u Zagrebu obrnuto, 80% ljubav, tako sam zamislio. Znači, to je poziv. Kako i zašto? Što će se dogoditi zbog neljubavi? Kako okrenuti to, bar u pojedinačnom slučaju, jer je borba za duše. Jer je hitno to proglasiti. I time nema druge misije koja je više hitna nego ova. Proglasit moje učenje ljubavi ili ga iznova osvijestit sa upućivanjem na ono koji je trpio zbog ljubavi i umro na križu. Jer svi ljudi moraju biti obaviješteni o njemu koji im je primjerom ukazao život ljubavi. Koji je bio motiviran od strane ljubavi otrpjet najveću patnju i mučnu smrt kako bi spasio čovječanstvo od tame smrti i rekao, evo ga i vi ste dužni. On je rekao, ja sam umro na križu, a vi fino umrite financijski. I odmah je dao financijski primjer iza. Nije li? 1. Ivanova 3:16-18. I on tamo spominje čovjeka koji je oskudice, ali on isto tako spominje narod koji je oskudice. Kako ti ulažeš u evanđelje? Dužan si. Dužan si se prelomit za duše.
zakinut sebe, ko što je Krist, jer on sebe zakinuo kad je umro. Čitajte malo češće 1. Ivanovu 3.16-18, da vidite o čemu govori. Govori najprije o Kristovoj žrtvi i onda obavezi da se prelomimo, onda kaže ko vidi brata u oskudici zatvori pred njim srce, kako može reći da ljubav Božja prebiva u njemu. Jel tako ili nije tako? Dobro, oskudica može biti materijalna, može biti duhovna. Duhovna je ozbiljnija, materijalna kratko traje, duhovna traje vječnostima. Kako se ti prelamaš? On kaže da si dužan. Što ti činiš? Kako ti ulažeš vrijeme, energiju, novac, svoj talenat da dovedeš Krista živog do ljudi koji propadaju ili do obmanutog naroda, da iskrenemo sa puta koji vodi u propast jer su u neistinama i krivim doktrinama i onda svo vrijeme troše ukrivo i opet se neće razviti ili će se vratiti nazad do smrti. Jer se možeš i vratiti nazad do smrti jednom iz života. To se zove otpad. Što ti trošiš? Kako se ti prelamaš? A? Koja je tvoja financijska struktura? Znači on je pretrpio zbog tebe, ako si uopće spašen, ako uopće imaš života, pretrpio to, jer da imaš, onda to ima smisla, to što se on žrtvo. Jer ako ti misliš da ti nije bilo bitno, ti uopće ne osjećaš to žrtvo. Ali ako si ti svjestan da si smrti prešao život, pa ti cijeniš taj život. I onda s tim pogledaš na križ, koliko on propati da tebe takvog, punog zloće, protivnog, spasi. I sad ti kao imaš ljubav Božju u sebi i gledaš druge i baš te briga. Jer ti misliš da će te to ovlaš dotaknut, baš me briga. A? Na što ti trošiš vrijeme, energiju, novac preko dana? Na dicu svoju. A? Ljubav prema djeci, sebična ljubav u najvišem obliku. Iako ima potencijal biti nesebična ljubav. Ali je to sebična ljubav. I to se ne računa pod ljubav prema bližnjima, nego pod obavezu. Ljudi trebaju jedino biti podučeni da se brinu za njihova bližnja ljudska bića sa nesebičnom ljubavlju, da im prilaze poput braće i tretiraju ih kao braću. Jedino to jamči njihovo vlastito spasenje. Od čega? Pa od zla i neistine i nečistoće koje su pune vjernice. Jedino ljubav te spašava od neljubavi. Jer ti niko ne može dat ljubav u neljubav, jer si sam prisvojio neljubav. I držiš se sam neljubavi u slobodnoj volji. Samo nesebična ljubav, po primjeru Isusa Krista, te spašava od samog sebe. Jedino to jamči njihovo vlastito spasenje, ali bez osjećaja način života neizbježno vodi ljude u ruke mog protivnika. Jer ako si bez osjećaja, onda si u rukama ono koji je bez osjećaja. Ako te nije briga što ljudi propadaju, onda sigurno nije Krist u tebe. Jer ako nema Kristovog duha, nije Krist u Rimljanim 8.9. Pusti ti što ti pjevaš pjesmice o Isusu i posjećuješ mjesta gdje se okupljao vjernici. Ali bez osjećaja način života neizbježno vodi ljude u ruke mojih protivnika, koji je lišen sve ljubavi. Ipak, sve do samog posljednjeg dana ove zemlje, moji će glasnici i dalje propovijedat ljubav. Sve do posljednjeg dana, oni će, kao moji učenici posljednjeg vremena, proglašavati evanđelje ljubavi. Jer jedina osoba koja ga prihvati, će izbjeći kraj i doživjeti moju ljubav i milosrđe do istog opsega kako je osobno prakticira. Amen. Hvala ti, Isus. Ima bi vam još puno toga lipog za reći, ali ipak ćemo prekinuti da ne bude previše, ostaćemo na dvije objave. Hvala ti, Isus, iako ih ima puno više na ovu važnu temu. Dovoljno je rečeno da bi shvatili ozbiljnost vremena i važnost vaše vlastite uloge i teret krivnje kojeg ćete morati okajati noseći ga sami u ono strano kad spoznate koliko ste dobra mogli napraviti, a niste, i shvatite da ste u tom slučaju doista griješnici, to oni najveće vrste, puno veći od onih koji kradu na vagi ili rade neke druge manje. Ovo je najveća vrsta nemara ili grijeha, a to je baš me briga za svijet koji propada, baš me briga što je Krist umro za mene na križu, baš me briga za poziv, baš me briga za idete. Amen. Ovako razmišljajte i uozbiljite se, jer kraj je doista blizu.
Amen.